U četvrtom kolu Superlige Federacije Bosne i Hercegovine za odbojkašice u Gračanici je ekipa Gračanice savladala ekipu Goražda sa 3:1. U prvom setu odbojkašice Gračanice su pokazale da će bodovi vrlo teško otići iz Gračanice. Vrlo ubjedljivo sa 25:15 ekipa Gračanice dolazi u vođstvo od 1:0. U drugom setu gošće iz Goražda uzvraćaju istom mjerom i sa 15:25 poravnavaju na 1:1 po setovima. Slijede dva vrlo izjednačena seta u kojima domaće odbojkašice ipak imaju više uspjeha. U trećem setu, kada je izgledalo da će gošće ipak uspjeti, ekipa Gračanice sređuje redove i sa 26:24 dolazi u vođstvo od 2:1. U četvrtom setu, sigurnom igrom i pobjedom od 25:17, Gračanica nanosi prvi poraz ekipi Goražda u ovoj sezoni i sustiže ih u bodovima. U ovoj utakmici se pokazalo da svaka ekipa koja pretenduje na visok plasman mora voditi računa o svakom setu. Odbojkašice Gračanice su sa 3:2 odigrale dvije utakmice. Jednu utakmicu su sa 2:3 izgubile pred svojom publikom, jednu pobijedile na gostovanju.